sestre, drahí viernici, predragí Maríni holočastnici. Sve vás srdečno pozdravljam sabrane ovdje u našem biskupijskom marijanskom svetištu u Novoj Rači. Započinjemo euharistijsko slavlje koje je vrhunac proslave svetkovine uznešćenje blažene Djevice Marije. Stoga na početku ove svete mise pozdravljam preuzvišenog oca biskupa monsignora Vjekoslava Guzijaka, poštovanog generalnog vikara monsignora Stjepana Pičaka, prečasnog ekonoma Josipa Stipančevića, prečasnog dekana, braću svećenike, redovnike i redovnice, bogoslove i sjemeništarce, kandidate i kandidatice, cijenjene vjeroučitelje i vjeroučiteljice, te predstavnike političkih i lokalnih vlasti. Ovom prilikom pozdravljam i članove kulturno-umjetničke udruge Ivan Vitez Trnski. Nadalje pozdravljam članove Lovačkog saveza, članove vatrogasaca, hrvatsku policiju, a osobito pozdravljam drage mlade koji su jučer stigli pješice u naše biskupijsko marijansko svetište. Pozdravljam sve vas koji ste evo danas podočastili ovo svetište iz drugih župa. Oče biskupe, uputite nam vašu pastirsku riječ i ohrabrite ovaj vjerni kršćanski put, kako bi po zagovoru Majke Božje Račanske svjedočili svoju vjeru u Boga i u svetu katoličku crkvu. Stoga vas molim da započnete ovu svetu misnu žrtvu.